hrvatskom automobilizmu sve je spremno za start nove sezone državnog prvenstva na brdskim stazama. Za početak sezone jedna nova utrka, što uvijek veseli i ohrabruje. Prva nagrada Biokova, utrka koju organizira Autoklub Makarska 7. i 8. svibnja. Utrka je najavljena konferencijom za medije u gradskoj vijećnici. Domaćin je bio gradonačelnik grada Makarske Zoran Paunović, organizatore je predstavljao Tonči Bilić, predsjednik kluba, a stiglo je u grad podno Biokova izaslanstvo Hrvatskog auto i karting saveza, predsjednik Davorin Štetner te članovi upravnog odbora Vjekoslav Čičko i Matija Lovrec. Jasno, u savezu vlada veliko zadovoljstvo zbog angažmana novog organizatora i povratka autosporta u Makarsku nakon 4 desetljeća. Iznimno mi je drago biti ovdje u Makarskoj kao prvi u povijesti predsjednik saveza koji je došao posjetiti grad Makarsku i naš klub Autoklub Makarska. Zahvaljujem predsjedniku Tončiju Biliću, a i gradonačelniku gospodinu Paunoviću na velikoj podršci i želji i trudu da se ova utrka ostvari. Brdske utrke su jako atraktivne, očekujemo jako velik broj sudionika, a naravno ono što uvijek ponavljam je sport je biznis i ova utrka će pogotovo u predsezoni značiti jako puno za Makarsku i za cijelu Rivijeru, jer će ovdje doći zbog te utrke jako puno visokoplatežnih gostiju i naravno doprinijeti lokalnoj ekonomiji. Evo, veselim se prekrasnoj utrci i atraktivnoj, naravno staza je zahtjevna, a evo i nadam se da je ovo samo jedan početak uz odličnu suradnju grada Makarske, Autokluba Makarska i svih sudionika da izgradimo jedan proizvod koji će dugo ostati ovdje. Pa evo, ispred grada Makarske mogu reći da mi podržavamo ovakvu manifestaciju, ne samo da će donijeti kvalitetne goste u predsezoni, nego je zapravo to i na tragu onoga što smo i obećavali u našoj političkoj kampanji. Dakle, da ćemo raditi selektivne oblike turizma i da ćemo se prvenstveno orijentirati na tu vrstu, jednu vrstu sportskog turizma. Dakle, to je dakle jedna divna manifestacija, ona je bila, koliko smo imali prilike čuti sada i na press konferenciji, imala je tradiciju još i prije 40 i nešto godina, tako da ja očekujem da će se u tom smjeru i dalje razvijati ova manifestacija. Dakle, ove godine je prvi put, sad nakon te dugogodišnje pauze, a nadam se da će sljedeće godine imati taj međunarodni karakter. Utrka će se održati na stazi dugoj 4436 metara od izlaza iz Makarske pa do Gornjih Tučepi. Razlika nadmorske visine između startne i ciljne pozicije je 203 metra, a prosječan uspon 4,58%. U subotu 7. svibnja vozit će se treninzi, a utrka će svečano biti otvorena u nedjelju 8. svibnja u 10:30, nakon čega kreće i prva natjecateljska vožnja. Druga je u poslijepodnevnim satima, a ovo natjecanje boduje se za prvenstvo Hrvatske na brdskim stazama kategorije 1, prvenstvo Hrvatske na brdskim stazama za povijesna vozila, prvenstvo regije Jug, kup povijesnih automobila u kategoriji Točnost, te ima status FIA Zone eventa. Tradicija je bivšeg automoto društva, sadašnjeg autokluba, da među osim edukacije isto tako razvija auto i motorsport i smatramo da jedno ovako sportsko događanje Makarskoj i Makarskom primorju itekako nedostaje. Želimo isključivo povezati i sport i turizam, tako da će ta dva dana ili taj vikend u Makarskoj biti prilična gužva i nadamo se veliki broj gosti. Novost u ovoj sezoni je klasifikacija natjecateljskih automobila prema FIA Performance Faktoru, a na listi prijava ukupno se nalaze 83 vozača iz čak 27 hrvatskih klubova. Na listi nema prošlogodišnjeg prvaka u generalnom poretku Domagoja Perekovića, no nastupaju Dejan Dimitrijević, Niko Pulić, Matija Jurišić, Ante Alduk, Nino Andrejević, Martin Mustapić i brojni drugi vozači s vrlo atraktivnim automobilima, tako da će posjetitelji imati što za vidjeti. Prvenstvo Hrvatske na brdskim stazama u 2022. godini broji 9 natjecanja. Dva tjedna nakon prve epizode na Biokovu slijedi gostovanje hrvatskih vozača na utrci u Kotoru. U lipnju će se voziti nagrade Skradina i Malačke, još dvije utrke na području Dalmacije, a onda prvog vikenda u srpnju na rasporedu je jedina utrka u kontinentalnoj Hrvatskoj, nagrada Stubičkih Toplica.
U kolovozu je Cazin u susjednoj Bosni i Hercegovini, onda još jedno gostovanje van Lijepe naše, Ilirska Bistrica u Sloveniji, sredina rujna tradicionalno je rezervirana za buzetske dane, a finale sezone predstavlja nagrada Dubrovnika u prvoj polovici listopada.